Ćao, ovo je poklopac od kamina Alpha Flamme Rustique. Sad se vi pitate što će ono ovdje, što nije na peci. Pa zato što smo pokušali da izvučemo kamin u komadu, međutim baš je težak, pa sam ja odlučio da ga rastavim, da bi ga lakše iznio, pošto je baš težak kao tuč, da ne kažemo ko kamin. Kamin kad je rastavljen izgleda nešto ovako, s tim što ovo nije baš do kraja rastavljeno, pošto su ostali šarafi stopljeni. Znači šta sam uspio skinuti? Uspio sam skinuti poklopac. Poklopac inače bude samo na ova dva šarafa. Taj tu šaraf i taj tu, koliko se vidi, ne znam. Uspio sam skinuti ložište, ovo vrata. Znači vrata dolaze na 4 šarafa, mala. Ona stavljena na stolu, pokazat ću vam. Skinuo sam vrata. Vrata su inače na ovim ovdje baglamama. Tako da sam nekako uspio skinuti, ja pretpostavljam, možda negdje oko 20 kila te težine. Izvadio sam još ovaj ovdje dio, ovaj krug. Sad, ja sam njega mogao izvaditi zato što je hepek koji ga kontroliše pukao od ranije, pa sam imao to posve novo i mogao sam to lako izvaditi. Evo vidite, već je ložište, to je napuklo. Ladica je također izvađena. Krenuo sam sa odvrtanjem ovog ovdje dijela pozadi, međutim ovaj ovdje šaraf koji ima znači navoj i maticu, on se iskrivio i njega nisam mogao odvrnuti. Znači njega ako bi mijenjao, moram ga presjeći pa zamijeniti. A ovi ostali šarafi koji se ovdje nalaze se samo uvrću ovdje u ovaj lin. Sad ono što još možete skinuti ako želite baš je poklopac. Poklopac, znači s ove strane je su ovi šarafi sa krstom, a unutra su male matice, tako da to možete napipati. U principu cijeli kamen je na ovakve šarafe i ove matice. To je, mislim, da li sedmice ili tako nešto, ne mogu sad tačno da vam kažem. Sad, još jedna stvar koja se može izvaditi, a ja se nisam usudio, su ove šamotne ploče. Inače, ove šamotne ploče, ova ovdje ima jedan šaraf, dva šarafa. Ovo ovdje dole, ovo je već u sklopu ložišta, čini mi se. Ovo možda i nije, nije. Znači, ova donja ploča ima 3 šarafa, jedan tu i jedan tu. Međutim, kod njih zna biti problem, pošto zbog velike temperature on se iskrivi, izvitopere. Onda je tu problem to odvrnuti i ako čak i uspijete odvrnuti, problem je to vratiti na svoje mjesto. Inače, sa zadnje strane su ti šarafi od tih šamotnih ploča. Inače, kamin je kod nas u upotrebi od 2004. godine. Sad je 2019. To je koliko? 15 godina. Nikad ništa na njemu nije rađeno, osim toga što se izvitoperio se ovaj krug u ložištu. To smo promijenili. I šta je bilo još? Par puta su pukla stakla od vrata. Evo vidite, to se pomjera. Inače u principu smo zadovoljni s ovim kaminom. Sad ću vam samo pokazati još ove ostale dijelove. Zadnji dio kamina prema dimnjaku. Krug koji ide u ložište. Tu vrata. Znači vrata idu na ova 4 šarafčića. Jedan tu, tu, tu i tu. I tu, znači vrata izgledaju
ovako, kad se otvori, to su vrata, to ćemo zatvoriti, vratiti gore. Ovo je poklopac od pepeljari i ovo su ova vrata. Što se ova vrata prednja staklena je sad. Ovdje ima ovo kanap vatrootporan. Ovo su ova stakla koja se mijenjaju kad puknu. Šarafi standardno. Tako i kod ovih vrata za znači oni također imaju ovo. Međutim to vremenom pukne. Mislim to je krto. Sad to bi trebalo znači kupiti novo, promijeniti prije nego što zima krene. Evo kad se upali to izgleda ovako. Vidite. To je ložište, šamot. Tamo s druge strane je također šamot. Ima ovdje gore ovaj lim. I taj lim ide gore. Prema... Ajde još jedno. Vidite. Znači, vatra kako ide, udara u ovaj lim i onda prolazi sa druge strane i odlazi van. Uglavnom eto, znači posle koliko sam rekao 15 godina u principu još uvijek je on dobar, ne može to istopiti samo ako se ugalj znači naloži. Sad ove šarafe to bi se moglo zamijeniti, ja sam čak pokušao sa 2040, međutim uspjeli smo ga nekako iznijeti na nekoj deki. I tako, znači ovi šarafi za vrata na primjer imaju navoj na njemu samom, znači nema matice. I ovo sve što je u gusu ima navoj u sebi, međutim to jest u željezu na gusu, a ovako je, ovo je od vrata, to je obični lim. Znači šamot je, to jest ovo je gvožđe, a šamot je vamo pozadi i ovo dole. I vamo ova ploča čini mi se. Čini se da je to sve od šamota. I to je to. Sad. Nekom će ovaj video biti zanimljiv. Pa ako vam se sviđa, eto, komentarišite i podijelite. To je to. Ćao.